Okrugli stol Vijeće civilnog društva grada Dubrovnika Potencijali i izazovi održava se u sklopu europskog projekta Active NGOs financiranog sredstvima Urbact programa. Sam projekt se bavi primjerom dobre prakse jedne potporne institucije u Rigi koja pruža potporu civilnom društvu i mi smo se zapravo na taj projekt na takav način i nadovezali s ciljem da samu suradnju civilnog društva u gradu Dubrovniku kako unutar civilnog društva tako i naspram gradske administracije na neki način poboljšamo. Pa je na tom tragu organiziran je današnji okrugli stol, a uoči samog otvaranja novog poziva. Ovo su nekakvi mali, sitni praktični dijelovi u kojima zapravo se i družimo i konstruktivno djelujemo. Za sad su upravni odjeli vrlo otvoreni i za sve što smo ih pitali su nam vrlo rado pomogli. Na okruglom stolu sudjelovala je članica Savjeta za razvoj civilnog društva Vlade Republike Hrvatske, koja je za Dubrovnik dala prvu smjernicu. Mislim da bi za početak se trebalo imenovati članove vijeća, gradskog vijeća za, odnosno vijeća za civilno društvo i da bi to tijelo trebalo za početak početi raditi. Mislim da bi to bila najvažnija smjernica. Posljednji saziv vijeća civilnog društva bio je do 2017. godine, nakon čega se na novi natječaj javilo samo troje kandidata. Kao još jedan problem istaknuta je loša komunikacija vijeća s gradom i gradskim vijećem. Kako nam je želja ostvariti partnerski odnos s udrugama, s jednom stranom sa ime grada Dubrovnika i pozvao da se probaju konsenzusom dogovoriti kojih je to 11 članova vijeća, a i predložio sam da ja kao predsjednik gradskog vijeća budem član vijeća, jer i do sada članovi gradskog vijeća su bili članovi vijeća, kako bi poboljšali komunikaciju između civilnog sektora i grada Dubrovnika na obostrano zadovoljstvo, jer je civilni sektor definitivno bogatstvo grada. Predložene su nove smjernice za stvaranje novog pravilnika, a postupak za novi natječaj trebao bi se pokrenuti kroz 2 mjeseca.